Ali ovo što si rekao za naše igrače, zbilja ih je jako malo bilo generalno zadnjih godina. Teo Barišić je sad otišao u Rijeku, to bi mogao biti zapravo za Rijeku dobar potez i već smo se uvjerili u više navrata da Rijeka zna onako nanjušiti te naše mlade igrače koji su negdje na rubu u ozbiljnim klubovima u inozemstvu. Mislim da Rijeka zaista radi tu odličan posao, najbolji posao u Hrvatskoj što se tog dijela tiče, traže u tim nekakvim bazenima igrači koji su možda nekom prošli ispod radara i koji ipak imaju nekakvu prošlost povezanu sa Hrvatskom, tako da evo više puta su pogodili, recimo doveli su Marka Pašalića iz treće njemačke lige, evo sad znamo čovjek jedna bitna karika već i u hrvatskoj reprezentaciji igra fantastično, tako da evo, dosta puta su Ivanović, dosta su toga pogodili, zaradili ozbiljne novce, tako da evo, ja se samo nadam. Ovo što sam vidio od Teja Barišića do sad u mladoj reprezentaciji zaista jako interesantan igrač i mislim da je to ono što Rijeci će zaista pomoći i dati jednu novu dimenziju i prema naprijed i u kombinatorici.